Da vidi kakav je taj smrad i da ga zapravo on pocijeti i to je dovoljno. Kako se upravlja njihovim gradom? Nitko od vas nije detaljno bio upoznan što vam se sprema i kada kreću natječaje za ove sastavnice koje se ovdje odlažu, koje će se graditi na samom odlagalištu. Dakle, vi imate pravo glasa, vi ste ti koji odlučujete, vi jedini možete spriječiti da se tako što dogodi. Ovo što pričaju da ne postoji jedna druga lokacija, ja vam sad odmah mogu reći da je to laž. Dakle, oni, ja ne želim predlagati lokacija. Oni nas smatraju smećem. Da, oni, mislim, to za reći, ali na ovaj način su pokazali što misle i kako misle o građanima grada Slavonskog Broda, jer ovaj dio grada je širi centar, a uskoro će biti centar grada i trebao bi biti centar grada u budućnosti. I ne može netko tko je na vlasti nekoliko godina ili jedan mandat odlučivati o budućnosti ljudi koji će tu živjeti sljedećih 50-100 godina. To je nepravedno, to je nepravedno. I hvala što ste došli svi ovdje. Koliko toliko, malo nas je, ali nas ima. I neka se naš glas čuje. Tako je, pratite našu tu stranicu, mi ćemo i dalje prikupljati potpise, mi ćemo i dalje biti aktivni. Gledajte, ovo je tek početak, mi sad počinjemo raditi na tom poslu. Pratite našu stranicu, mi ćemo vjerojatno za neke 15 dana vidjeti situaciju u kojem pravcu ide i mi ćemo se vjerojatno vidjeti negdje, nadam se, u barem 10 puta većem broju, jer 10 puta više je interes da se to riješi, ima ljudi, nego što nas sad ima. I nas, sigurno će netko sjediti uz kavu i pričati gdje se dio taj dan kada smo mi imali priliku da izađemo van i da zaustavimo ono što je netko pogriješio. Gospodo koji vodite ovaj grad, vi ste pogriješili. Pogriješili ste u samoj činjenici zato što ste doveli smeće blizu ljudima, blizu kućama. Mi ne možemo odmaknuti kuće od smeća, ali možemo smeće odmaknuti od kuća. Potpuno pogrešno tumači onaj ko kaže da su ti ljudi koji žive u jednom naselju, drugom naselju, da su na krivom mjestu napravili kuću. Oni su možda odabrali krivi grad sa krivim ljudima koji upravljaju pa su napravili kuću u krivom gradu. A ovaj grad i ovaj prostor je sav namijenjen da u njemu prvenstveno žive ljudi da grade svoje kuće. Mi, Vijuš i taj prostor, ovu zelenu oazu, nijukom slučaju ne smijemo mi zarobiti. Mi to moramo ostaviti ovoj djeci da oni sa 20 godina sebi prave tu kuće, naselja, ulice, trgove, igrališta. Oni neka odluče šta će tim raditi. To vam je kao kad otac ima zemlju i on napravi tri placa i on ostavi svojoj djeci. I djeca neka odluče da li će on njima praviti kuće, da li će oni praviti kuće, da li će praviti štale ili bilo što drugo. Znači, mi imamo obavezu to ostaviti djeci. Oni su pogriješili kad su to odlučili, nemojmo i mi ne smijemo pogriješiti. Oni to ne smiju ovdje napraviti. Hvala vam što su došli. Gospodo, krećemo prosim, Evo, pa ćemo lagano onda ovaj prosvjednim hodom krenuti prema Poloju, izuzetno mi je žao što nas je došlo u velik većem broju, vrućine su ogromne i ovaj događanja danas su ogromna, Leo, tako. Predviđeno i za kampus sveučilišni i za ovaj pristanište Mali Čamaca, a da stanemo na mjesto gdje je predviđena kompostana, 20 minuta laganog hoda od buduće, nadam se, ne daj Bože, kompostane do bazena, do stadiona, 20 minuta do samog centra grada. Gdje je to još smeće? U centru grada. To ja nisam vidjela. To može biti jedino spalionica u Beču. Oni to mogu. Mi ne možemo. Nekakav drugi način i nekako drugo mjesto treba se izabrati.
Ja sam proljeće umro i umro bez